Jero, ko će ovaj? Posto da je dista. A, da se gospodin predstaviti. Mohamed. Koga znaš iz družima? Neskinto. Neskinto. Koga znaš iz družima? Ne! Koga znaš iz družima? Ne, Lija! Da u svaki osvoj! Gdje je pitaj, gdje Stenkovi? Čekaj, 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 utak. Gdje Stenkovi? Gdje ti je uvijek? Jel bio odko juče? Gdje Stenk? Odavte. Imaš jedan drveni stan. Gdje mi je res, ko je napadao Prokrast? Slušaj mene, ko je Prokrast napadao?